Posljednje statistike potvrđuju ono što na svojoj koži osjeti većina Hrvata. Sve smo zaduženiji. Od 2011. godine dug građana narastao je 5,5 puta. Tako kažu, sve gore i gore. Trošim u skladu sa mogućnostima, tako da pokrijem se onoliko koliko imam. Znači nema nikakvih kredita i dugovanja. Ba, svejedno, penzionerima isto je. Podatak za mjesec lipanj kaže da je više od 320.000 građana bilo blokirano i da su bili pod ovrhama i da je njihov dug iznosio više od 33 milijarde i 600 milijuna kuna. Posebno zabrinjavajuće, ta brojka kontinuirano raste, upozoravaju iz nezavisnih hrvatskih sindikata. Prividno dobri turistički rezultati i sezonsko zapošljavanje prognoziraju neće dati željeni gospodarski učinak. U turizmu bilo bi zanimljivo vidjeti što se zapravo događa. Mi imamo povećani broj noćenja, povećani broj dolazaka. Međutim, na drugoj strani sasvim svjesno možemo reći da naš turizam ne postiže ono što postiže turizam u nekim drugim zemljama, gdje praktički u tim drugim zemljama turizam služi i zato da bi se prodao domaći proizvod, bilo da je riječ o namještaju u hotelima, bilo da je riječ o bilo čemu drugome što se zapravo u smještajnim kapacitetima koristi. Ne raste broj zaposlenih, niti se smanjuje dug države, u sve to ulazimo, čini se, u pesimističnu jesen. Sa početkom i školske godine nova zaduženja, sa početkom sezone grijanja nova zaduženja, čak i ovi nekakvi pokazatelji privremenog smanjivanja broja nezaposlenih, povećanja zaposlenosti, nisu zapravo podaci s kojima bismo mi mogli reći da eto nastupilo je nekakvo bolje vrijeme ili da ono tek dolazi. Jeseni i novih troškova života pribojava se većina Brođana. Jadno. Pred prvog dođe da nemamo i onda šuti i čekaj. Inače život sve skuplji i sve više novaca nam treba za ove obične stvari. Koliko se povećavaju troškovi kad kreće školska godina? Pa dosta se povećava. Mislim, imam jeda, ona samo ide, ali dosta. Kupi knjige, kupi odjeću, svašta je tude. Hrvatska je uz Poljsku i Tursku, zemlja koja u kolovozu bilježi pogoršanje ekonomskih očekivanja, govori to istraživanje Njemačkog instituta CEV i jedne austrijske banke. Kada će doista biti bolje, nisu optimistični ni hrvatski građani. Teško da će to ići na bolje zato što velika nezaposlenost i onda tu teško očekivati nešto. Ne znam, teško da će biti bolje, sumnjam.